Pozdrav svima dragi ljudi, kao što vidite pandemijske interesne skupine, korona profiteri i mafija cijela ta koja stotine milijardi eura zarađuje radi ovog cijelog covida i ove priče koje se događa na razini cijelog svijeta, tako i u Hrvatskoj, ne žele odustati od svoje agende, nakačili su se na građane i sad ono ustraju u svom ludilu. Singapur je procijepio 92% dakle svojih ljudi, 92%. Maske su obvezatne svugdje i virus im divlja, dakle imaju ogroman broj porasta zaraženih. Splitski epidemiolog Mladen Smoljanović je jasno rekao da ne treba uopće brojiti zaražene i da ne treba s tim brojem uopće izlaziti van. I to je jasna poruka, evo, struke koja nije podmazana Pfizerom i ostalim pandemijskim interesnim skupinama, i ta struka jasno prepoznaje da maske, to je potpuna glupost, to je iluzija da korištenje maski vas štiti od bilo čega. A vidimo po primjeru Portugala, dakle po primjeru Njemačke i Italije, što se događa i sa cjepivom i sa cijepljenjem. Pa stoga evo apeliram na građane Republike Hrvatske da zadrže zdravu pamet, razboritost i da ne podlegnu ovim interesnim skupinama koje jesu snažne, vrte se stotine milijarde tu u pozadini i oni ne žele odustati od svoje agende, ali ja vjerujem da će im narod jasno poručiti ono dosta vas je, što ste jamili, jamili ste.